On je više od 30 godina na glazbenoj sceni i uopće ne znam kako bih ga najavila, jer mislim da će sve biti jasno kad kažem njegov ime i prezime. A možda će već biti jasno i kad kažem da sve te tolike godine zapravo cijelo vrijeme pjeva o ljubavi, a onda ajde možda mogu reći da je zapravo spličanin, ali nama je već no riječanin nakon toliko godina, a malo je zagrebčan, malo je zadranin, malo je šibenčan, ima ga posuda, on je Neno Belan i danas sjeda na naš kauč. Pozdrav svima vama koji ćete nas gledati do kraja, svima koji ćete nas pratiti putem portala Fiman i Reportal. I naravno hvala Riteksu koji nam je omogućio ovaj ljubičasti kauč na kojem onda i sjedili svi ti gosti. I hvala ZTC u Rijeka što i dalje podržava ove naše male razgovore na kauču. Bok Neno. Bok. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošao na kauč. Hvala, bolje vas naš. Svako malo ono, u prvoj sezoni, svako malo meni neko, e, ja mogla bi Nenubela. Ja govorim, je, zvaču ga, e, ja mogla bi Nenubela. I <laughs> evo, došao redi na Nenu Bela. evo, došao redi na mene, Dobro, kako si? Di si, e, šta Dobro sam, ono, ok, ova zadnja godina je koja je svima pandemična, uh -huh. pa smo se svi malo pritajili, ali što se tiče zdravlja, kuc, kucu. Ja mislim da ni, može sam imati tu koronu, ja nemam pojma, jer sam prije jedno tri mjeseca nekakvih 7.5, 3.8, jedno tri dana temperaturu i, i poslije toga još četiri dana sam bio onako malaksao skroz, mm -hmm. čeo 7 dana me to sve skupa držalo, ali onda je prošlo i bez nekih većih danjih simptoma i nisam se testirao, tako da ne znam, ali eto možda je bila nekakva obična viroza, možda je bila i korona, ko zna Mm -hmm. Uglavnom, nekako sam čini se dobro za sad prošao ovih godinu dana. <laughs> Super, nek tako onda i <laughs> pa, <ot ću> <laughs> to najvažnije. Dobro, ako se ja to dobro matematički izračunala, a moguće da nisam, ša 35 godina na sceni? E, ovisi od kojeg momenta ćemo računati. Ako računamo od Prvog singla, recimo što sam objavio sa Džavljima, onda je to sad već skoro 36. E, okej. Okay. I mislim sad ono, kako? Daj neki recept, reci nešto. To je baš dugovječna priča. Da, ne znam kako. Ja samo sam ovaj, predan radu, volim to što radim. vjerojatno sam i talentiran <laughs> Kao, da <činite> napravim <laughs> neke stvari. I, ovaj, I ne podilazim, nego vozim svoj film. Kome se sviđa, sviđa. Kome se ne sviđa, ne sviđa. I mislim da je to recimo za dugovječnost, jer ovi mega hitovi, to je sve neka čini mi se ovaj, kratkog vijeka, pa dođu drugi. Ja? Mm -hmm. A ako hoćeš biti svoj, onda je to recimo za dugovječnost, ali možda nećeš nikad biti prvi na top listi, nego ćeš biti 15 ili 10, i, ali nema veze. Bolje, Maduro, bi bi, bolje ti biti 35 godina. Respekt... Ma dobro, bilo je nekih <laughs> situacija sam bio prvi, ali ono... Recimo, ja se tu i negdje šuljam i uvijek svi me znaju i trajem i radim i dalje. Tako da, to je to. Ali, osno svega je naravno rad i trud, talent, vjera u sebe i upornost. Mm -hmm. Dobro, ali sad možda ne znam koliko ljudi znaju ili ne znaju. kod tebe nije ono, ako se ne varam bila baš varijanta, ja se rodio, ja došao, odma rekao jedan svirat. Ne, ne. Nego, bile su čak neke znanstvene varijante tu kombinaciji, se mravi. Vale. Ma da, dobro, kad sam bio u onda sam mijenjao filmove ono, svaku godinu. Mm -hmm. Ja sam vodenjak, inače po Hrvatsku, neki dan je bio rođendan. Sretan rođendan. A, hvala, onda se ovaj, kažu za nas da smo mi malo pomaknuti to sam ispolio odmah vjerojatno i u djetinjstvu, dok su drugi ovaj, dečki igrali, ne znam, no, no no metal, u dvorištu ili mm -hmm. na cesti dole, ja sam sam u dvorištu proučavao mrave satima, meni to bilo super. <laughs> I onda sam izradio nekakav teleskop kućne radinosti, pa sam se penjao na neboder gore na, na krov, ja i jedan moj friend, pa smo da gledali mjesec i zvijezde i maglice i tako dalje. <laughs> Bio je no astronomije. I tako se mijenjali se filmovi, onda negdje krajem osnovne sam se zaljubio u elektroniku preko jednog profesora koji me uvukao nekakvu grupu tamo tehničku. I to mi je u kasnije bio smjer u kojem sam u životu išao, a sam završio i srednju elektrotehničku, bio sam RTV mehaničar i upisao sam na kraju fakultet telekomunikacije. Mm -hmm. Ali je opet, eto, na kraju je muzika nekako prevagnula. Da. I ako se ne varam, tu su roditelji imali dosta veliku ulogu. Jesu, roditelji su, kad sam imao deset godina, uh -huh. meni nije na kraju bilo bila nikakva muzika, nego sam gledao mrave i, i zvijezde. A oni su imali ideju da ja ovaj, moram imati neku van školsku aktivnost, da se uh -huh. nečim još bavim. I oni su smislili da bi to mogla biti ovaj, glazbena škola. Uh -huh. A kako sam bio ovako mirno i ne potpuno i po, poslušan dječak, jel, dobro odgojen, uh -huh onda sam rekao, ok, znači, mislim da su oni rekli ne znam šta, onda bi ja rekao isto ok. Ja. Znači, oni su rekli glazbeno, ok, onda koji ćemo instrument, klavir je prevelik, gdje ćemo s njim, ono, gitara, ok. Sam, okay. I tako sam krenuo s ok na usnama ovaj, tu glazbenu i šest godina sam učio klasiku, ja. sam tu nižu glazbenu u Splitu i onda je već to sad, imam 16 godina, srednja škola, već sam se zainteresirao za popularnu glazbu vremena na mm -hmm. i ovaj, pustila se kosa, onda je, onda je rock bio u modi, to su 70. godine i poslije te e, niže glazbene sam odlučio se neću baviti klasičnom glazbom, nego meni se sasviđa rock glazba i onda sam ja štedio za prvu električnu gitaru na način da stara mi je davala ovaj, za marendu svaki e? dan lovu, ja nisam jeo ono, 3-4 mjeseca, nego sam skupio lovu od te marende i kupio sam prvu električnu gitaru, eko. To mi je eko. poznato, ta varijanta sa štednjom para od marende, samo da. što su neki to, ne znam, na cigara, evo, neki su na I, i Imao sam gitaru i onda smo se mi družili, ono, frendovi u toj srednjoj školi, pa smo išli kod jednog doma, kod drugoga, ovo, ono, i na kraju su tu počeli biti prvi bendići i tako dalje. I na kraju sam, krajem srednje sam već imao band, ono, kao ozbiljni, narodno blago smo se zvali. Mm -hmm. e, zvali smo se tako, ne zato što smo svirali narodnjaga, svirali smo nekakav ritam i blues sa početka 60. godina, a ali je bila nekakva emisija nedeljom za poljoprivredu, pa je nama to bilo užasno kao simpatično taj naziv, pa smo se, ne znam ja zašto znači smo se tako nazvali, ali tako smo se nazvali. Onda je bio tu ja naš prijatelj, Fon Biškić, to on je prvi panker u Splitu, valjda jedini, nije to bila rijeka, ali Split je onako više mediteranski grad, pa ima više nekakve druge glazbe. On je bio taj panker i imao band, i onda je došao nama i rekao, mogu možete li me pratiti jer ja nemam band, ja bi, treba mi band. A mi ono kao, ok, dobro, pa smo onda pratili njega i imali smo sami svoje svirke, svoj materijal. A s njim smo čvili taj punk koji nije bio neki ono prežestok i to je bilo nešto onako crtić punk, ono, a la Opet neki pop, u stvari, pop punk, ali on je bio onako dosta atraktivan tip, on je radio svakakve gluposti pa se posipao brašnom po bini pa ovo ono i onda je to publici bilo atraktivno i mi smo u stvari, nakon nekog vremena već tekli publiku u Splitu i gdje bi se mi pojavili s njim tu bi bilo uvijek ne znam 500-600 ljudi i, i veselje. Uh -huh. I to je tako išlo i onda je završila ta srednja škola i po ondašnjem zakonu koje je upisao fakultet je morao ići na obavezno odsluženje vojnog roka pa sam ja promijenio adresu za Sarajevo, skušao sam u Sarajevo i godinu dana sam bio u Sarajevu u vojsci. Mm -hmm. I onda kad sam se vratio, Biškić je već splasnuo sa svojim punk pokretom, <laughs> ali mi smo dalje nastavili kao narodno blago, još jednu ono godinu, dvije, onda je to nešto, nije nešto kako smo mi zamislili, pa sam ja bio razočarao na kraju sam je prodao, ne onu prvu električnu, imao sam neku već drugu, mm -hmm. kao neću ja više to, ostavio sam samo akustičnu temu za doma i ja kao studiram. Ja. I onda, mm -hmm par godina sam samo studirao, nisam još svirao, osim što sam ljeti svirao mandolinu u nekakvom dalmatinskom triju, izvorne dalmatinske pjesme za džeparaca. Mm -hmm. To je bilo na nekakvoj terasi u, na Braču, jer ja ljetom uvijek na Braču, pošto bi mama tamo. I tako prošli, prošle par godina meni studij napredovao, ja sam dogurao već i do zadnje godine, a ovaj ex-punker Biškić se opet pojavio sa, sa, sa novom idejom. Uskrtno kaže je. Da, on je u njemu se dopalo to što je otkrio stare single ploče iz ormara svojih roditelja gdje su oni to kupovali 60. godina još kad su bili mlađi o čemu se tu radilo? Radilo se o tome da 60. godina nisu postojala licensna izdanja mm -hmm. nego kad bi bio neki svjetski hit veliki onda bi neki od tadašnjih popularnih domaćih pjevača to prepjevao na naš jezik i onako sa onom primitivnom tehnologijom onog doba bi to se snimilo i objavljivalo. I sad mi smo to i to je nama užasno simpatično, bilo kako smo to objevali ovi, ne znam, Ivica Šefezi, Đorđe Marijanović, ono, ali svjetske hitove, obično mm -hmm. nekakve američke, engleske, francuske, čak i italijanske, je, ali italijanska glazba je u to doba jako bila popularna kod nas, Onda mm -hmm. Ono sam ja isto tražio od svojih roditelja, pa ovaj prijatelj od svojih, tako to je hrpa tih singla smo našli i odabrali smo nekakve pjesme, ovaj koji nam se sviđao i biškić je rekao uh, marinko uh, ovaj, panker mm -hmm. marinko biški marinko fond biškić tako smo ga zvali <laughs> ovaj, on je rekao ajmo napraviti bend ja ću pjevati to uh, ti sviraš gitaru, naći još bubnjara basistu i saksofon jer je ovaj, glazba tog doba često, to. e treba imati zbog saksofona i mi smo se razletili, skupili ljudi i počeli vježbati nazvali smo se marinko i galebovi asfalta tako <laughs> bend <laughs> I tako vježali smo ono, dva, tri mjeseca i ovaj Marinko je onda u jednom momentu dobio poziv iz Zagreba za neki posao i on je morao preseliti u Zagreb ovaj trbuhom za kruhom. Ja? Mm. I on, čovjek, ode u Zagreb i sad mi smo ostali bez pjevača. Ja sam rekao u tom momentu, govori, eh, ajde, ništa, nastavljamo dalje sa radom, već kad smo to ovaj, toliko toga napravili, ja ću pjevat privremeno, tražimo novog pjevača i evo privremeno pjeva jedno 37 godina. To je. <laughs> to, je tako. još se traži novi pjevač. Da, još se traži, natječaj je dalje otvoren, a ovaj, to stvari bila onda već jezgra grupe Džavoli. Znači mi smo ostali bez Marinka pa smo promijenili ime, tražili smo neko bombastično ime jer sve te grupe 60. godina su imali znači, na Animals, Rolling Stones, neko jedno ime, jedna riječ i to je trebalo onako malo zazvučati. I sad su to bili prijedlozi, 100-200 prijedloga, ništa nam se nije dopalo. A imali smo, u repertuaru smo svirali jednu pjesmu u kojoj se zove Djavoli. Mm -hmm. Mislim da je to napisao rok na Roku Granata, što je on u Marina Marina mm -hmm. napisao. Mm -hmm. Prepijava je bio onda na naš jezik Đorđe Marjanovića. Mm -hmm. Nije naravno to nekakva sotonistička pjesma, nego je to ljubavna pjesma koja pjeva nekakve djevojci koja onako sva vražija, pa onda on pjeva u refrenu jer su džavoli, džavoli, džavoli mm -hmm. u njoj. I sad mi to sviramo i neko lupne džavoli. I mi kao, wow, dobra daš, kao, zvuči <laughs> dobro. I tako smo postali džavoli i nastavili ovaj build taj repertuar. Mm -hmm. U jednom momentu nam se priključio kao nevidljivi član Robert Čalita Čarli. On je eh, imao funkciju menadžera, uh -huh. on je kao postanaš menadžer, ali on je umjetnik, tako da on pisao je lijepe tekstove i on je likovnjak, ima e, vrlo interesantno slika i ima i dan danas izložbe i tako dalje. E, I on mi je uletio s idejom, pa zašto mi sviramo ove tuđe stvari? on mi radi naše stvari, autorske, ali koje će zvučati kao da su napravljene krajem 50. ili početku 60. ih uh -huh. To je bila ideja. Međutim, to dopalo, ja govorim super i ja i on smo postali stvari autorski tandem. Uh -huh. On je pisao tekste, ja sam pisao glazbu. I sad smo mi napravili hrpu nekih prvih tih demo snimaka, pjesama i tako dalje. Tako I je on... nas to taj specifični zvuk u principu. Pa to sve, da, to je taj proces. I onda je on kao ono, kako Marjan Bam pjeva, nosili snimke škarici, praznih se u rugu, vraća. To je tako i bilo. Znači, jedno godinu dana je trajalo to da bi on išao u Zagreb s tim nekim naši demo snimak. ovaj ga je otkantao, pa bi se on vratio, pa bi za par mjeseci opet bio govorio i tako dalje do jednog momenta kada je Škarica to slušao i badam se učinilo da ipak možda ima nešto u tome i odobrojeno nam je snimanje probnog singla samo za medije, znači to nije bilo za prodaju, nego kao da vidimo ono što će tu se dogoditi. I mi smo snimili nekakve četiri pjesme, prva je, nastavno je bila najkuca opet, ali nećeš šuš, što je, mm -hmm. to stvari obrada od The Little Richarda, Keep on knocking, ja? mm -hmm. rock and roll, stari izborni. I ovaj, mi smo to snimili i to se zavrtilo po raznoraznim raznim postajama i na kraju smo došli s tim prvi put na televiziju, u emisiju stereovizija to je nekako bila demo emisija na, na hrvatskoj televiziji gdje su nastupali demo bendovi mi su tu pobjedili, su publika je ovaj, glasala i sad je Škarica valjda uočio da imamo nekakvog potencijala i odobrio nam je sredstva za snimanje prve ploče nije onda bilo ko sad, znači sad svi koji imaju malo bolji kompjuter doma mogu imati studiju, neki mm -hmm. mikrofon ovo ono a onda su postali pet šest ovaj, profesionalnih studija u cijeloj jugoslaviji mm -hmm. i Teško, teško je bilo doći do studija, mm -hmm. samo ako ti odobri disko sa kuća koja je imala nekakve komisije koja je to slušala, odlučivala i tako dalje. Mm -hmm. Mi smo prošli cijelu tu proceduru i dobili smo, e ali kad si došao jednom do tog studija ti zna da si uspio. Za, raz, za razliku od danas gdje svi nešto snimaju ali to ništa ne, ne garantira jer je to hrpa toga sad, hiperprodukcija. A onda, htjela reći, znači kao, bilo se puno, puno teže probit, ali je to kao bilo ipak Ali onda nekakva... kad se već jednom nametnuo, kad si dobio ovaj ugovor od iskosa kući, onda je znači da ćete oni podržavati, da si ti na neki način uspio. I tako je bilo, mi smo snimili prvu ploču, to je odmah ovaj, postalo hit, mi smo počeli svirati odmah po cijeloj jugi, gore dole, od, Triglava do Vardara i... I tako svaku godinu smo izdavali po jednu ploču, tri studijske i četvrtu kompilaciju balade. Uh -huh. I tu negdje već se približio rat i mi smo se prijateljski raz, razišli, dali, Zaključili smo da 1991. nema smisla imati band koji pjeva pozitivne, lijepe, ljubavne pjesme u tim okolnostima. Pružili smo si ruke i razišli. Ko prijatelj, jel? Ja. Uh -huh. to, to ti od, neka kraća priča o džavolima. <laughs> Dobro, ili misliš ti danas da bi bilo bolje da opet na taj način funkcioniraju stvari da baš ne može bilo ko... Pijenat? Ali to je nemoguće jer se promijenila tehnologija, promijenio se svijet, sve se promijenilo. Internet je najveću promjenu unio uh -huh. sve i kompjuteri. Tako da možemo mi mašta o tome što bi bilo bolje loše, ali mislim da nema smisla uopće o tom pričati nego je onako kako je. Danas smo došli u tu poziciju gdje smo, okruženi smo sa takvom stvarnošću koja je i iz toga ne možemo. Je? I to je to. Mhm. Tako je. Dobro, šta ti je nekako bilo najteže do sad u životu? Tu sam sad već čula i bio sam se razočarao i prodao sam gitaru, pa 1991. smo se pozdravili. Jesi mislio tada da će to ići negdje dalje u nekom smjeru? Pa... Ja sam onda uzeo neki break ja sam bio ustvari to nisam prije napomenuo u momentu kad smo dobili ugovor od škarice džavoli, uh -huh. ja sam bio na zadnjoj godini fakulteta i sad je bilo ili ću potpisao ugovor i onda kreće ono svirke putovanja bla bla uh -huh. fakultet će nastradati jel ili obrnuto ja ću završiti fakultet odbit ću taj ugovor ali da li ću imat više prilike dobiti taj ugovor uh -huh. i srt, to je bilo odluka srca znači nikako ovaj svjesno razmišljanje ne znam šta će biti sutra nego jednostavno po nekoj po nekom instiktu sam se vodio, srce je reklo glazba i ja sam napustio fakultet na zadnjoj godini i moja mama je poludila. <laughs> Kako je to samo mame mogu? Danas se više nije žao. <laughs> A danas se <je> nije žao. <laughs> Pobjedio sam. <laughs> znači, ok. Je li tebi žao? Nije. Mislim da je to sudbina i da je to tako trebalo biti. Da sam završio fakultet, ja bi sigurno završio fakultet da, da se nisam bavio glazbom. Ja sam već bio i na zadnjoj godini, bio bi inženjer elektronike i radio bi u nekoj firmi i to je to. Mm -hmm. Ali mislim da ovako trebalo biti. Ja sam ono fatalist, vjerujem u sudbinu i mislim da sve što je bilo da je baš tako i trebalo biti. Znači, taj Zapisano okay. je bilo zvijezda. Znači taj ok koji imaš nekako od mladih dana kad neko ti predloži ok... Ok, to je okay. nekako ostalo u tom smislu da prihvaćaš. Pa je, je. možda ne toliko leženo koliko sam imao 10 godina i mm. ono autistično, <laughs> Ipak sam promišljao, već sam bio stariji, ali ovaj... Ali nekako sam išao za, za glasom srca, nisam, ovaj, nisam pokušao biti racionalno. Da sam bio racionalno, vjerojatno bio ostao na fakultetu, a ovako je nekako ta ljubav prema glazbi koja se u međuvremenu naravno veoma razvila, je prevagnula i ja sam išao tim putem. Sad do duše imam svoj studio a uh -huh. to je mjesto gdje se susreću elektronika i glazba uh -huh. pola studija sam sam napravio složio spojio kablove ovo ono mislim znam znanje pa onda sam uh -huh. tu dobio nekakvu satisfakciju što se tiče elektronike uh -huh. e, dobro e, sad rekao si ono slušao sam svoje srce je li te ikad krivo navelo kako? Jel te ikad Pa naravno, krije? pa mislim, koga nije u životu. Znači, bilo je to grešaka, bilo je e, loših poteza, ali opet se vraćam na onu moju prije izjavu da sam ja fatalista i da vjerujem u sudbinu. Znači, mm -hmm. i loš potez je dobar. Zašto? Zato što je na lošem potezu nešto naučimo. A? Uh -huh. Kad nešto pogrešimo i loše napravimo, onda skužimo da to ne treba tako nego ovako i drugi put radimo kako treba. Znači, mi rastemo na, na greškama. Greške ne postoje bez veze. A? Uh -huh. Tako da bilo toga. Bogu ne treba ne. ih se ni bojati u biti. Ne treba ih se bojati. A? Uh -huh. Treba ih u stvari preukrenuti u, u svoju korist. Uh -huh. Cijeli život ti ipak nekako pjevaš u ljubavi. Mislim, jel ti dosadi? Ne. Pa ljubav je ono vječna tema i smisao života u stvari. A? Pri tom ne mislim, naravno, uvijek tu priča o ljubavi muškarca i žene, ali ljubav je u stvari širi, širi pojam. To je kompletan smislu života, ljubav prema ovom čaju, prema familiji, prema prijateljima, prema hrani, prema putovanju, prema sve ljubav. Znači, što imaš više ljubavi u životu, bilo koje vrste, tvoj život više ima smisla. Tako da mislim da su pjesme o ljubavi vječne, a ove nekakve političke teme, to angažirane, to prođe brzo. A? Uh -huh. To je aktualno tu godinu, ali već za tri godine nije. Uh -huh. A ljubavna pjesma koja je dobra, ona nema smrti. Uh -huh. ne? Dobro. E, Sada sam spomenuo politiku nekako ok, nek ja o politici, ali ja se ne sjećam, možda se loše sjećam, ni da sam ikad čula nekakav tvoj stav vezan uz neku politiku. Da se nešto. Ja imam, mene zanima politika u smislu da ja pratim što se događa. Ipak živim negdje i na nekom prostoru, u nekoj zemlji i to i mm. politika utječe ipak. Htjeli mi ili ne, puno na naše živote i zanima me što se događa. Međutim, ja ne želim javno izlaziti sa svojim političkim stavovima jer jer mislim da to nije moja misija. Moja misija je da, da pjevam ljudima ljubavne pjesme. I desnima, i ljevima, i crnima, i žutima. Svima. Uh -huh. Prema tome, e, sa nekakvim svojim javnim stupa, političkim istupanjima, ja bi polarizirao sigurno svoju publiku. A to nema nikakvog smisla. Uh -huh. Dobro, e, ljubav te biti dovela u rijeku, ako se ne varam? A je. Dovela me i ostavila tu. <laughs> <laughs> a, okay, nekako, ovaj, kako bi rekla, jel... Danas se smatraš više riječaninom ili spličaninom ili... Pa, sluša, of the world. ja sam, mislim, ja sam, da, ja sam, naravno sam građanin svijeta i još sam i taj vodenjak koji mi smo svi onako, gledamo, osvuda, to, osvuda, sve. svemirski znak. Mislim, spličan sam na onom porođenju i odgojen sam Splitu, odrasao sam tamo i to uvijek nosim u sebi. Znači, okay. ja sam Spličanin, i Toni Kukoć je živio u Čikagu, pa ja on spličan koji živi u Čikagu. Ja sam Spličanin koji živi u Rijeci, znači, ali već dugo, pa onda mogu reći da sam na neki način naturalizirani riječanin. I sve nosim u sebi, to je kompleksan odgovor na to pitanje. Ja dosta živim i u Zagrebu jer moram radi posla, tako da sigurno trećinu godine provedem recimo u Zagrebu okay. također. Ljet, svako ljeto sam nabrać jer mi je mama tamo pa imamo neku kuću koju smo uredili u malu kućicu za odmor pa tamo najviše uživam, pa onda sam dva mjeseca svake godine i tamo. Znači imam četiri adrese, ok, tu mi je sad baza naravno, već više od 25 godina tu mi je studio gdje radim znači radni prostor i svakako sam i dobrim dijelom riječ uh -huh, dobro jesi jel neke te mentalitetne razlike Naravno pa svaki grad ima svoj mentalitet i zagreb je svoj, iz rijeka je svoja onda me često ljudi pitao kao gdje je bolje, gdje A svugdje je lijepo. Lijepo ti je u glavi. Ako ti dobro posložiš, tebi će biti lijepo na vrhu planine, na pustom otoku, u rijeci, Splitu, Zagrebu. Znači, svaki od tih gradova je specifičan, lijep, ima dobre i loše strane, ima dobrih i loših ljudi. Ja se družim, biram svoje društvo, biram one koji mi pašu, dobre ljude. Tako da mi je svugdje lijepo i da mi nije lijepo sigurno i ne bi bio tu. Mm -hmm. Dobro, zadnje vrijeme, ako se ne varam, često si nekako i u Zadru. Pa jesmo, u Zadru sam često jer mi je Zadar nekako ono uvijek na toj ruti split rijeka koju često mm -hmm. idem. A imam puno, ovaj, stvarno, imam najboljih frenda u Zadru. Recimo, Balašović je pjevao a u Vojsi sam stekao druga, druga do, do groba i kronično upal u zgloba je to je taj. Znači ja sam u Sarajevu u Vojsi upoznao Zvonimira Zrilića iz Zadra. Uh -huh. I evo, juče sam došao preko Zadra, bio sam kod njega na ručku i tako dalje. Često ostane spavati tamo, uh -huh. družimo se. on je interesant, isto kasnije je bio glazbenik. Mislim, kad smo bili u vojsci bili smo mulci, ono golobrad je 18 godina, a on je poslije postao član grupe Riva, on je pobjedio na Euro, <laughs> Eurosongu. <laughs> Eurosongu. Sad je ekonomist radi u jednoj firmi, ali i dalje onako se sporadično bavi glazbom, pa onda mi dva to nešto ovaj, kombiniramo. Jer mi je uglavnom jako drag čovjek i cijela njegova familija, tako da sam često dole. Onda sad imam jedan projekt, radi svoje pjesme na talijanskom i engleskom jeziku a to mi pjeva jedna zadarska pjevačica pa onda i radi toga isto često im dole, radimo mm -hmm. nekakve snimke ovo ono i vezam se u zadar da dosta mm -hmm. pa i u Šibenik, smo u šibeniku sam radio ovo, e, najviše puta sam bio na šibenskom festivalu u životu od svih mm -hmm. festivala više radio <laughs> sam da više u to dosta <laughs> da, više da. i radio sam tri dječja mizikla recimo u šibeniku mm -hmm. e, čarobnjak izoza matildu i boratina muziku kompletnu za sva tri mizila mm -hmm. Tako da, ovaj, postoji ti neki s koje sam vezan, više, da. Isteno. Dobro, jel ti ovako se čini s odmakom da biš se u budućnosti više vidio u kazalištu, ili ovako kako si sad? Pa, ne znam, ja ne razmišljam nešto previše daleko u budućnosti. Ja, ono, živim iz dana u dan i kombiniram već prema situaciji, ja. uh -huh. ovaj, Jako mi se dopada taj rad u kazalištu i zadnjih deset godina sam dosta radio u kazalištu. Vjerojatno ću raditi i dalje. Uh -huh ali volim naravno i obožavam svoj bend i svoje pjesme i publiku koja to voli sigurno s tim neću stati nikad dok li god bude mogao tako da bit će svega bit će i ovoga i onoga lijepo to malo biti raznovrstan a opet sve vezano uz glazbu bio sam i umjetnički ravnatelj Zagrebačkog festivala zadnje četiri godine mm -hmm. tako da sam se i u tome okušao <laughs> I tako, bit će vjerojatno i nekih novih izazova u, u budućnosti. Je to okej okay pozicija kao bit ravnatelj ili je stresna? Stresna je, stresna je okruka, ali opet okej okay, jer je tim kojim sam bio okružen su super dečki i lijepo smo se družili i radili i napravili nešto od tog zaradičkog festivala koji je bio jako potonuo, a evo zadnjih 7 godina se opet nekako digo na neki način. Uh -huh. Napravili smo moderni festival, pretvorili smo ga u televizijski show, uh -huh. po na San Remo, ali naravno uz 100.000 puta manji budžet, ali ono što možemo i vidimo ima interesa. Znači svake godine sad stigne po 300 pjesma na natječaj, a 20 pjesma se samo izvodi. Tako da uspjeli smo zainteresirati i autor izvođače, jer smo se... Uh, isprofilirali kao jedan moderan urbani festival ma šta god to sad značilo ta urbana glazba opet to je isto definicija danas je to, da, uh, u da oblaku ali, ali ipak urbani mm -hmm. festival i prepoznaju sto ljudi i to je u stvari jedan zgodan poligon za promociju no, materijale, ljudi to ovaj koriste. Uh -huh. Dobro, osim što si uh, u ovoj stekao druga do groba, uh, kako ti je inače iskustvo? Ja nekako kad sam imala tu ljude i Merleta i tako da ja sam ih tako pitala za vojsku, pa sam shvatila na jedan put da to je to dosta dobro pitanje, jer da svaki put isčupam nekakvu informaciju tako, o nekim uh -huh. varijantama, kako su izbjegli neke oštre momente, kako su se baš možda nam juzu izvukli na neki da. način. Je li tebi bilo tako ili pak nešto skroz drugačije? Prvo moram naglasiti, sam bio daleke 1980. na 81. vojsci, znači još nije bilo nikakvih trzavica među narodima. Tamo je bilo miješano meso što bi se rekla ekipa, tako su oni to i slagali, jel. Kad bi zvali nas u vojsku, onda u svako je i nas je bilo 20, pavaon, je bilo je jedan Slovenac, jedan Makedonac, jedan Srbin, znači, ovo, ovo, Juga. Juga, da, tako. Okay. je. I sad to je bio moment kad sam prvi put u stvari, otišao od roditeljske kuće i morao sam se sam na neki način snalaziti i to je jedna u stvari dobra životna škola. Uh -huh. Meni je bilo užasno stresno kad ja sam došao. Ništa mi nije bilo jasno gdje sam došao, šta se tu događa, ovo, ono. Ali onda se navikneš, nakon mjesec, dva dana uđeš u taj film i onda se uh -huh. naučiš nalaziti. I to je ono što je dobro. Šta, u veci, naučiš se sam snalaziti sam sa, sa samim sobom. Uh -huh. Naučiš e, biti i komunicirati s ljudima koji ti možda i ne pašu, jer ti si na silu ustavljen mm -hmm. s nekih 20 ljudi u spavoni koji nisu svi tvoji, nisu svi Zrilić svi zadra. Mm -hmm. Neki ti ne pašu, ali naučiš biti u nekom kompromisu, u nekom obhođenju. Znači, sve to je jedna velika bila škola, mm -hmm. A na kraju kreva sam se uvukao i u vojni zbor. Ja sam pjevao u zboru. Evo, znala sam da nešto mora uvijeti. A da, da mislim, glazbenik naravno, ima sluh. I zvonim, zriđe bi sam u zboru. I onda smo pjevali, onda je nekakve pjesme koje se ta pjevali u vojnim zborovima i sve te akademije što se slavilo tih godina. Mi smo bili reprezentativni ovaj, zbor te nekakve sedme armijske oblasti, kao se to zvalo, to je Bosna uglavnom bila. I di je šta bilo po Bosni, evo nas, <laughs> idemo mi pjevati. I dobro smo zvučali, bilo nas je 120, pjevali smo četvoroglasno i to je jedan to je tip, poslažen. jedan glazbenik je to vodio koji je to jako dobro radio. I to su bili dobri aranžmani i to onako mi to... Muški. Da, baš je onako bilo impresivno. I lijepo iskustvo. pjevati u zboru je isto lijepo. Uh -huh. Da. Znači ti imaš uglavnom te neke pozitivne ovaj, refleksije vezane. A mislim, bilo je tu, opet kažem, koji prije, ima stvari koje su negativnih, ali nisam ja uzeo za zlo, nego uh -huh. sam opet ponavljam onu priču iz te, iz tih negativnih momenata se izvukao pozitivne zaključke mm -hmm, dobro. i iskustvo. E, Da, i vjerojatno ti to onda pomagalo i u nekakvim odnosima na našoj estradi cijelo ovo vrijeme. Pa je, pa to je sve, ono, postaješ čovjek, jel, postaješ muškarac, <laughs> zreliš, spremaš se za život, jel, mm -hmm. to je to. Možda na neki način čak, čim, sad nema vojnog roka obavezno, ali mislim Kao da, možda bi da to nije da... loše za, mm -hmm. za dečke da prođu, makar šest mjeseci ili tako nešto. Mm -hmm. Ali dobro, ne <laughs> Ok, e, um, kad smo već kod tih nekih odnosa s, s obzirom na sve godine i na brojne suradnje koje si imao, s kim si nekako najbolji na glasbenoj na sceni našoj? Pa ne, pa to je cijeli niz ljudi s kojim sad ovo. Nema tu najbolji, najgori. Imam prirodno, naravno, ljudi s kojima sam bio više jer smo iz iste sredine, pa smo se više sretali družili, mm -hmm. kao što, ne znam, Marijan Ban, pokojni Dino, Dvornik, pa je Džiboni, tako, ta, ta splitska scena, mi smo nekad se dosta i, i družili, pomagali, je, je, recimo, malo ljudi zna da sam 90% back vokala na svim pjesmama Dalike obale je otpio ja. Mm -hmm. Znači, ako malo bolje poslušao svaku njihovu pjesmu, čuješ moju boju ili na zašto praviš slona od mene isto ja pijam, drugi glas, ne prateći. Okay. Tako mi smo svi uskakali jedni pa smo često i nastupali, pa čak smo imali turneju, zvali smo se Splitska dica, pa smo išli ovaj, daleka obale, ja i Dino Dvornik, pa smo išli po gradovima, onda smo tu riječ imali Valentinu tri godine za redno, Oliver, Džibon i ja. Uh -huh. Tako, bilo ti neki lijepih druženja, iskustava i sa svima njima sam bio super i još sam, ono, nažalost, neki nisu više tu među nama onda u, Zagrebu sam upoznao njihovu scenu, pa sam se družio s tamo opet s nekim ljudima. Moji najbolji friendovi nisu uglavnom glazbenici, nego su ili iz djetinstva, ili škole, ili zvonni ili iz vojske i tako dalje, a sa glazbenicima sam super, mislim, nema nekih neprijatelja, a imam bliskih ljudi. Mm -hmm. Znači, ipak se držiš ono u osnovici nekog svog kruga privatnog. Pa da, mm -hmm. mislim, dobro, privatan krug je meni i Marijan Ban na neki način, mm -hmm ali ono ajde cijeli je... život je tu da cijeli mm -hmm. život je tu ali eto na, najbolji prijatelji su mi jedan je radi za ribare drugi je mm -hmm. ekonomista treći je pomorac četvrti je elektroničar i tako dalje dobro kažu mi ljudi pitaj Nenu Belana za Tončija Huljića. ja govorim zašto samo ti njega pita <laughs> Ok, pitaj e, mi. Pitam te za Tončija ne a znam To će lik, ono, to on je lik, sad znam da svi imaju oprečno mišljenje o njemu, jer on je napravio, prvo on je hiperproduktivan, mm -hmm. on je napravio 7 milijardi pjesa, ja nisam toliko napravio, ja radim uglavnom samo za sebe i tu i tamo, sporadično za druge, a on to ono, za ovoga, za onoga, samo to izbacuje štanca. I on je jako talentiran glazbenik, veliki sluhist, Uh -huh. i sad napravio je brdo bezvezni pjesama to mogu ja reći evo, to javno ali napravio je stvarno jedan fond vrlo interesantnih dobrih pjesama uh -huh. pa čak smo mi dva imali jedan duet on me zvao prije par godina da ima nekakvu pjesmu da bi volio da mu ja budem ovaj s njim uh -huh. Ja sam ga da čujem, jer ja znam kako on pjesme rade, sad ne, neću pjevati neku polunarodnjak neki, što, ali on mi poslije, poslije neku lijepu pjesmu koja onako zvuči sicilijanski mm -hmm. i meni se to dopalo. Ja sam rekao, ok, idemo duet i napravili smo stvarno jednu zgodnu pjesmu, ja. tako da ovaj... Da je on Ali on je vrlo zabavan u društvu, on je onako Aha. vrlo inteligentan, Radimo mozak 700 na sat i duhovit je. I to je smijek sa njim. Znači, njega u društvu i masima je odlično ima. To, to su dva luđaka, <laughs> samo takva. Znači, u kombinaciji najbolje, ili? <laughs> Ne mora biti kombinacija, ali kad neko od njih tu ja uživam. Stvarno, stvarno interesantno sam ja bio u društvu. Uvijek neki show. <laughs> Misliš da i Tonči misli za dio svojih pjesama da su ono, shit? A ne, ma mislim, ne možemo sad tako reći ni shit. Neke pjesme koje, osamde, jer sve to relativno, znači uh -huh. stvari ukusa, u, o ukusima se ne raspravlja. Uh -huh. Kad smo u 80. godina mi bili džavoli nešto rock'n'roll, pop, ovo ono, onda kad bi slušao magazin, bože sad jer sad neko, ono, ovog vremenskog odmaka ipak ima lijepih pjesma. Sad sam uočio da tu ima nešto, znači ima uh -huh. i ta Ljilja Nikolovska jako lijepo pjevala i to znači... I, i tvoj pogled prema glazbi se vremenom mijenja sa godinama uh -huh. znači skužiš neke stvari ja? uh -huh. jer mi smo onda po defaultu svi mi smo kao veliki rokeri ovaj, tamo na drugoj strani sad to ne valja uh -huh. nije, nije to baš tako e, naučio sam nešto vrlo bitno u životu a to je da glazbu samo možemo dijeliti na dobro i lošu a ne na stilove ja? uh -huh. znači u svakom stilu može biti loša i lošija i bolja varijanta. A? Dobro, ali danas... Bez obzira nekih... koji je smjer Okej, okay, onda danas od ovih nekih, možda, ajmo reći, mlađih imena, uh, primjećuješ nekoga tko je baš onako na dobrom putu? Pa znaš šta, ovaj, velika šteta po meni, uh -huh. opet to je moje subjektivno mišljenje, je napravljena sa ovim šovom. Mhm. Uh -huh. Jer šta se tu u stvari događa? Tu, to su karaoke. Znači, ljudi dođu, odlično je sproduciran karaoke, znači, ljudi dođu na neko od ovih velikih televizija koji imaju do, dobru produkciju pjevaju tuđe pjesme, pjevaju, ne znam, Tinu Tarner, Nenu Belana ili nekog trećeg, četvrtog. E, temelj nastanka kvalitetnog i autora i izvođača je autorski rad. Znači, bez autorskih pjesama nema nema ovaj, nema kvalitete u glazbi. Uh -huh. Možete Možeš ti pjevat tuđe pjesmu koliko hoćeš, ali nije to to. Šta ću vas ja slušat, nekoga kako pjeva mene. Mislim, svaka čast, fantastičnih vokala mladih, stvarno sam čuo ljude kako fenomenalno pjevaju, sviraju, ovo ono. Ali hoću da mi neko da deset novih pjesama i da kažem, wow, šta je ovo? Daj mi to da slušam tri dana i tri noći i da ne ispuštam CD uh -huh. iz playera. E, a to mi sad fali, zadnjih 20 godina, nema toga. A dobrim delima su krivi ti šovu jer oni naprave instant zvijezde, znači od tih ljudi koji pjevo tuđe pjesme i misle sada da su pod svijetima reflektora da su, da su uspjeli, ali nisu uspjeli. Jer njima su oni potrošna roba. Oni traju godinu dana i onda dođe nova ekipa. Čast iznimcima koji su uspjeli iz toga se nekako izmigolju, kao što je recimo Natalie Dizdar pa je napravila, ali ona je imala autora u sebe, znači uvijek je imala autora i zato je napravila neki svoj repertoar i to, ali zato je i postao i ostala već 15-20 godina, ne znam koliko ona je tu prisutna. Uh -huh. Tako ima nekih primjera, možda će ih biti dalje, ali gro ovih koji piju tuđe pjesme, svaka čast na pjevanju, izvođenju, ali to su karaoke. Uh -huh. ja. A recimo Nika Turković, Matija Ceklu, Jakelić, oni su svi ovako... Ja, da ti pravo kažem, nisam, vjerojatno on me može nešto i rade, jel tako? Rade, rade. <laughs> <laughs> A ja nisam priliku to ne čuti. Nisi još, došlo do, e, toga. Nisam da. još došlo do, do toga. E, još do toga, Čuo sam nešto ali, preko Zagrebačkog festivala i, mm -hmm. i tako dalje, ne? mm -hmm. neke stvari. Ima, znači, ljudi neki rade, trude se, ali e, u ono zlatno doba glazbe, ajmo reći da sto bile 60. 70. i 80. su postali ljudi kao što su Jura Stublić, e, Oliver Dragojević ili Zdenko Runjić autor, mm. Goran Bregović i tako dalje, da sam nabranio hrpu tih imena. imena. Ja trenutno ne vidim novog Gorana Bregovića, ni Stublića, ni Olivera Dragovića. Ni Nenu Belana. <laughs> o sebe su građujem. To vidim. <laughs> Ali okay. stvarno, evo, stvarno, za sad ne vidim, što ne znači da nema, da ne čuću nekome od mlađe i da neće me sutra razumjeriti što jedva čeka. Uh -huh, dobro. E, nekako, ja razmišljam ovako isto, kako je moguće da kroz sve ove godine, sad opet ja ili ispasti jako neupućena, što isto moguće, jer ne pratim uglavnom nikakve te trač rubrike, ali mi se ipak nekako čini da nismo nikad tebe doživjeli u kontekstu nekoga ko se s nekim posvadio, pomlatio. Pa ja to... Te, već, ja sam ok. Ok, znači i dalje, to je to. <laughs> da, ne? ja imam taj stup praga, tolerancije teško me na... Zna se, ja, nema čovjeka koji se ne, ne naljuti. Mm -hmm. Ali neko plane za svaku glupost, a mene je jako teško naljuti. Ali kad se naljuti, onda sam se naljutio. Ali te on može se i brzo. Poslije ne, ne uzimam. nastojim ne uzeti to za zlo. Mm -hmm. Šta te može najviše tako razvijenit problem <laughs> <Test i> da. <laughs> da guram a? <ali. laughs> ok ne bi ne bi rado ne bi Imam osjećaj da je to ovaj, varijanta kad se naljutiš ono da nije baš sve na drugoj strani e, dobro um, nekako um, u tom nekom periodu um, kad su nastali džavoli, sam si rekao ono bile su to varijante glazbe slične kako je bila u tim nekim varijantama vani. 60. Godine, e, ali okay. 60. godina. da. I ja sam čula da si ti ogroman fan Beatlesa. Jesam. Što se da nas isto kroz takve neke da, zvukove. Da, apsolutno. Je. Znači, je li to bila nekakva, ono, poveznica? A Beatles se ja skužio negdje krajem osnovne škole, još tada, je. Uh -huh. kad sam krenuo slušati u modernog doba, uh, ali kad se skužio Beatlesa -e, jednog dana, onda je to bila doživotna ljubav broj jedan i dan danas to traje. Naravno, Beatles je u, su za mene ljudi koji su definitivno postavili temelje popularne glazbe, sve su više manje izmislili, onda mi svi dalje vrtimo ono što su oni izmislili sa novom tehnologijom, ali, <laughs> ali oni su genijalci, mislim stvarno sve o njima rečeno, oni su postali samo 8 godina, napravili su 300 remek dijela, čuda, mislim nemoguće da, da takva četvorka se pojavila, ne znam će to više ikad biti i moguće, imao sam sreću pa sam i četiri puta uživo gledao bar McCartneya sa svojim bendom, uh -huh. zadnji put sam čak išao potegnuo u Liverpool, to je bilo prije dvije godine uh -huh. e, ja sam ga gledao prije tri puta, onda kao dobro sad sam već ga sve znam, ali to je njegov rodni grad, pa uh -huh. sam, zato sam išao uh -huh. u Liverpool, Pa energija. <laughs> pa ne toliko rekoncernan, sam htio vidjeti ovaj, ta grad u kojem su oni odrasli, pa sam išao po onih raznih, ono, robne kuće pa, uh -huh. uh, pa onda Penny Lane, pa Strawberry Fields, pa sve one uh -huh. na kraju sam čak E, postoji pjesma Eleanor Rigby, Rigby, znaš što. E, čula sam da se tražio neke grobo, grob Grob ne? sam tražio, ja <laughs> sam na Google. <laughs> po legendi, I taj grob nije na periferiji Liverpoola ja sam uzeo taksi rekao, vozi me na grob, Ali čudno gledao, ja sam tražio i našao sam Eleanor Rigby, imam selfie sad. <laughs> Sa grobom. <laughs> A to je grob stari, ono, ko iz onih spotova. Michael Jacksona thriller, onako iz 30. godina neka crkva i to ono, mm -hmm. maglica, znaš, samo sam čekao da krene Michael Jackson s ovim zombima prema meni, ali super iskustvo je. Šta ljudi koji budu s tobom tako na tim nekim događanjima kad ti kažeš, e, ajmo traži grob, jesu oni oni varijanti kao sam, ajmo ili kao... Ne, to sam bio solo ipak. Aha, ipak. <laughs> <bila> <laughs> To me zanimalo, kao što ljudi koji su s njim u blizini misliti kad on tako nešto predloži? Ne, ne, u Liverpool sam potrebao sam. Na, uh -huh. na drugoj koncertu bude obično sa nekom ekipicom. Ne? Uh -huh. Dobro, a što ljude inače misliš najviše smeta kod tebe? Nemam ja, pojma. Šta ni ne kažu ti nikad ništa? Pa valjda ljudi su različiti, pa različite ljude smetaju različite stvari. Aha, Neko ne voli s... moje pjesme, pretpostavljam. Aha, to. Na primjer. Ja. Mislim, sam ovo, znaš, ne znam, kasniš, zaboraviš, ne zaboraviš, Pa nisam tim koji je nešto kape, svidla da sam došao. 3.00, <laughs> <3, 0, 0, laughs> sam se pojavio. Mislim, dogodi se, Možda koji put zakasnim neka više sila ili nešto, ali mm -hmm. uglavnom poštujem taj moment i kad se nešto dogovorim držim se toga. Mm -hmm. Nastavim se držati toga. Dobro. A što bi ti ako postoji nešto da možeš promijeniti onako u svojoj glavi? Ništa. Ništa? Mm. Ni prije nekad nešto? Ne. ne. Opet sve je zapisano zvijezdama. Sve je onako kako treba biti i bit će onako kako treba biti mm -hmm. i dalje. Dobro, e, prošli smo malo i te osamdesete i, i rat i vojsku i sve skupa, to je ne rat nego vojsku, ali onda u devedesetima... Uh, je isto jedna bila poprilično zanimljiva era u Hrvatskoj, ako sad ne pričamo o ratu, nego o ovoj nekoj glazbenoj da, ja sceni. se da. Koja je bila poprilično onako, ja bih rekla, čudna, dinamična, zabavna, ne <laughs> znam, tako, nisam sigurna što da mislim, ali ti si dosta tu bio aktivan, ako se ne varam, u tom periodu. Ja sam uvijek aktivan, 35 godina već. E, eh, pa onda i u tom dijelu, Pa ne? I u tom dijelu. Pa je bio i taj Kulušić, pa onda neki kažu kultni klub, drugi kažu, ne znam, droga. Da, je više vezan uz 80. godine, mi smo prvi... Koncert kao džavoli, uopće kad smo došli u Zagreb, smo imali u Kulušiću i ljudi su visili s plafonama, to bilo fenomenalno iskustvo, nismo imali novaca pa smo išli vlakom ovaj, Split Zagreb, u to, utrpali smo ove stvari u, u teretni vagon i sad ovaj, došli smo u Zagreb, a klavjeturist je imao onu veliku kašetu to se zove znači što se vrti, znači, pa ima onaj zvuk... Ua na Toški. <laughs> I, I mi smo poslagali gitare, sve to na to i gurali smo doslovno, jer nismo lovi za taksije i prevoze, gurali smo kroz cijele Zagreba, pao je snijeg, znači po snijegu gurali taj, s tim gitarama do Kulušića, koji je par kilometara možda daleko od, bio od ovoga kolodvora, ali ništa ne je bilo teško, jer smo bili mladi, puni energije, entuzijazma i nekakvog uh -huh. pogleda u budućnost, tako da je to bio šov. I na kraju je bio pun Kulušić, ono, ludilo, došao Dražen Vrdoljak pokojni i tako dalje. Bilo je tih anegdota. Bilo je, da, ma, mogu bi, ali ja mislim znači mi da sam 80% već i zaboravio. Žao mi je da nisi zapisio te neke crtice, bila bi to sad vrlo interesantna knjiga. <laughs> Dobro, a možda se još nečeg sjetiš, kažu da se s odmakom ljudi još znaju sjetiti nekih stvari. Da, pa, mi se sjeću se neke stvari, ali sigurno se puno toga više ne sjeća. Mm -hmm. Događa mi se da pričam s nekim o nečemu, pa onda mi taj podsjetim, ali, no. znaš kada smo bili, ono, gdje smo bili, a, da, da, da se smijemo i tako, je. A jel da znaš, mene pitaš, ne bi to znao reći, uh -huh. jel? znaš koja, možeš li pogoditi ili možda znaš, koja bi bila najtraženija, najguglanija pitanja vezana uz Nenu Belana? Pa ne mogu, nisam to nikad probao, jesi ti možda I Jesam, naravno. <laughs> <I šta> je <laughs> te pitam. Pa ovako, vrlo je specifično, Ajde. kao što to internet zna. Neno Belan te to važa. Neno Belan, rijeka snova i elogradu ili o ženi. Neno Belan, supruga, upitnik i Neno Belan, još nešto bilo, ne mogu sjetiti, ali recimo, mm -hmm. ovo, tri sam, kao bilo mi, kao, kako to to laža? dobro. Kao da, to, to... nemam. Ne. A razmišljao sam u nekim momentima u životu, kao šta bi ja to tetovirao i gdje na sebi, mm -hmm. a da sam siguran da mi cijeli život neće to dosaditi. Mm -hmm. I nisam uspio skužiti. Nisi još to ovaj... Nisam, vratno neću sad više. Ali u nekim momentima prije 10-20-30 godina sam razmišljao kao kad bi ja sad tetovirao šta bi to bilo da znam da za 20 godina neću poluditi, da me neće to smetati. A teško je skinuti. Tako da nisam na kraju tatovirao. Uh -huh, dobro. E, Rijeka snova. <laughs> Rijeka pa, snova je jedna vrlo interesantna spontana pjesma koja se događala u tom momentu 2008. Znači ja sam pisao pjesmu kao što uvijek pišem pjesme, ljubavnu pjesmu. Znači to je u, u prvom valu je trebala biti pjesma o ljubavi između uh -huh. muškarca i žene na opet neki određeni način neki specifičan tekst uh -huh. a onda dok sam pisao dok sam to stvarao sam skužio da, da zgodno zvuči cijela ta fraza oko rijeke rijeke snova uh -huh. i da ustvari to može biti moja posveta i oda gradu u kojem živi i koji me je tako lijepo primio uh -huh. i tako u stvari kasnije promijenjen tekst da bude upravo posveta gradu rijeci uh -huh. međutim postoji onaj dublji smisao te pjesme a to je Najdublji, a to je metaforički znači da je Reka Snova stvari autobiografski pogled na, na vlasti život, znači Reka Snova je moj život koja okay. ide polako svojim tokom prema Ušću i svaka rečenica je nekakva metafora, sad pročitajte pa pokušajte, skuži što sam, sam htio reći, ali uglavnom jako lijepa pjesma i višeslojna i Fantastična, imala je ovaj, imala je interesantan put, znači ja sam s njom se pojavio opet na tom Šibetskom festivalu, promotivno. I niko to, tu pjesmu nije tako skužio, niti smo dobili kakvu nagradu, ništa, nešto, bili smo deseti. A ne možeš u Šibeniku rijeka Ne, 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 Zan ne, nema to, nema to veze, pa, jer ta rijeka snova može biti ljubavna <laughs> pjesma, može biti i o životu. I ovaj, i mi smo tu pjesmu kasnije svirali na koncertima, isto niko ništa, ono, prošla, ne znam pola godina i više. I ljudi ne reagiraju. Znači, ja sam izgledao to pjesma koja neće proći. I onda prođe jedno šest, sedam mjeseci, mi, mi imamo koncert u Tvornici u Zagrebu i dođe na red, reka ja krenu, to, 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 to je uvod. I sad kreće pjevanje i ja sud, a cijela Tvornica, osjećam oh, se. I do kraja, znači, od, prvog, od prve do zadnje riječi, kompletan tekst opio, ja sam stao, ništa mi ne bilo, a što se događa. I od tada, u stvari, od tog momenta, ta pjesma je jako voljena kod ljudi, eto, mi se da ima i najviše pogleda na, na youtube mm -hmm. I stvarno je spada u ono top 3 ili pet mojih, pretpostavljam, radova u karijeri. Dobro, je li neka druga pjesma tebi možda? Mislim, znam da kao uvijek si kaže da, ne možeš to ja da, to reći o njegovem, da, ja stojim pjesmama. za svake svoje pjesme. S tim da neke pjesme su, uh, kad sam završio i snimio, zazvučale upravo nakon kako sam i zamislio. Mm -hmm. A neke to možda nisu uspjeli postići, ja sam uglavnom imao nešto drugo, u studiju to nešto se promijenilo, pa možda nisu ispale kako sam ih u početku zamišljao, ali opet ih volim i stojim za njih, jer svaka pjesma označava neku iskru, neki trenutak vlastitog života i vraćamo na neki moment i one će mu priča. tako da sve te pjesme ja volim, a jedan fond njih je upravo onako zvuči kako, kako sam ih htio da bude. Dobro, i ovo treće što je se ticalo Suprugu, to ću pa presun... to, da, ne, Možemo par riječi o tome reći Ja ovaj, taj privatni život Držim za sebe Znači, mnogi novinari su me Uvijek što ispitivali, ali ja kažem, pustite me na miru S tim, tamo slušajte Pjesme i, i Analizirajte, <laughs> ja <sam tu> <laughs> pričajte Želim imati javna sam ličnost I uvijek je tu sve vani, mm. svi to gledaju I slušaju, ali želim zadržati Jedan komad privatnog svemjera samo za sebe I mm -hmm. mislim da na to imam pravo a što se tiče najuže familije i tako dalje to ne želim uopće gradi karijeru na tim nekim tračevima mm -hmm. i tako dalje, tako da o tome... To si bi ti uspio kroz ove godine. Pa jesam, da. mi je to neko pitanje. <laughs> da, jer neko, nažalost, mnogi ljudi na tome upravo grade karijeru, jer nemaju u pa onda mm -hmm. nešto pokušavaju. Moraju izmišljati sadržaj. E, mm -hmm. tako. Ok, ali čiji si nam pokazao prije pa par da. godina, onako, mislim, ne kažem da se inače skrivo, ali pjevala je s tobom na pozornici. Pa je, da, to je da, bila, bila ona, na pozornici. Bi bila u šalati, obradu Ivone na temu korone i tako dalje. Ona je tu, postoji na krijanju, naravno, velika je već 29 godina ima i tako dalje. Mm -hmm. I to je to. Šta ti je najvažnije da ona nauči od tebe kako da ili kako ne? A sve. <laughs> sve i da i ne. <laughs> sve, ali naravno, ona, svak čovjek je svoj. Ona isto mora biti svoja. Mm -hmm. Ono, uči i uči, naravno, cijelo život gledajući mene i tako dalje, a već je zrela i velika i dalje će svojim putem. Ja. Mm -hmm. I ta uloga oca, kako je tebi to sjelo? Ono okay, od, danas? Okay. Da, čak mi na neki način mi da možda nema i više djece, ali I jedna je puno više nego ni jedna. <laughs> ok, dobro, sad malo ovaj, mašte, ako može. Može? Može. E, na primjer, dobiješ pola sata s polome kartnijem, jedan na jedan. Šta bi radio s njim? Pa svašto, ono, sigurno bilo sve vezano s glazbu, možda bi mu pokazao neke svoje pjesme, <laughs> možda je malo zapio njegove sa njim, ako bi on to htio, Aha. sa dvije gitare, to bi bilo fantastično, druženje. Jesi kad razmišljao o tome, kao kako bi se to moglo srediti? da, nisam, jer znam da je to nemoguće, mislim sve je moguće naravno, ali, ali je nemoguće. Tako da nisam u takvim mislij, nego evo, kad me već pitaš, onda bi to vjerojatno bilo tako. Ono, Najnormalnije ko ja je ti sad tu, samo bi tu bio mi kartni, onda bi vidio ovo, jer se sviđa rijeka snove. <laughs> Možda on prepiva, Dobro, um, ko bi te prvi izvao na date? Opet, maštamo. tamo. Um, Jelena Rozga, Lidija Bačić, Maja Bajamić, da dam mi neku tamniju verziju. Um, koga sam još, koga sam još razmišljala? Tina Vukov ili Džina Damjanović? E, to je sako da smo na tržnici, ovaj. <laughs> to te, kažem te, ti na mašta. Na već me može izvesti ona koja se meni dopadne. Mislim, uh -huh. ovako ništa. Nebitno, ti pet šestina broja, to je na silu, uh-huh. život je nešto drugo. Ja. Uh-huh. Znači, znači nije, u, nije u kako to je. Ma ne, ne, ne. <laughs> Mi u mašti. Onda možda ovo će biti lakše. S kim bi prijetelju mario? Bruce Springsteen, um, Keith Richards ili... Šta ja znam, koga bi ti um... <laughs> Ajde, Paul McCartney. <laughs> pa ja bi, recimo, napravio partij da, da svi oni dođu da svi pa da, dođu. da bi se lijepo zapeštamo. <laughs> <bude> <laughs> pa to je to. <laughs> to bi bio Tulum stoljeća, vjerojatno. <laughs> Dobro, a da imaš još jednom uh, priliku uh, između Dine Dvornika ili Olivera Dragojevića, s kim bi radi na stage. Pa radio sam i sa jednim i sa drugim. Znam, ali da još jednom imaš priliku jednog od vratiti. Teška su pitanja. Oba, oba dvojicu obožavam, volim i žao mi je da više nisu tu. Tako da ne mogu da radim to plistu dragih i genijalnih ljudi. Mislim, sve je to nulta kategorija i svi su alpari. Uh -huh, dobro. E, nekako ako općenito djeluješ meni, barem kao ono veseljak, kao nekako sve to ne, ide pa volim, pa volim život, imam puno prijatelja, često bi znamo i za fešta, druži se, kuha, uh -huh. kuhao nešto doma kad dođe ekipa i tako dalje. ono, socijalan sam tip i stvarno imam puno prijatelja, odličnih prijatelja i stvarno se puno druži sa njima a isto tako uživam i u vlastite samoći, u kreativi. Ne mogu raditi kad je gužva oko mene, moram biti sam. Uh -huh. A puno, neki... puno radim tako da sam, puno, puno, sam. <laughs> puno i sam, a i puno sam prijateljem. Znači uh -huh. imam taj duopole. Imaš neki ono, kako bi rekla, standardni, standardnu proceduru kad ide rad u smislu... Ne, nemam, zato što sam bio vizionar pa sam sam sebi napravio studiju u vlastnom stanu. Aha. Tako da ne ovisim o nikome uh -huh. i da mogu raditi kad me, ono što mi ispričam, da kažemo pukne, <laughs> kad me pukne radim, moguće to biti u sedam ujutro, može biti u pet popodne, može biti u dva po noći. Znači, bilo kad tu mi je jedna soba, mi je studio, prošetam do nje, nešto radim, pa odem u kuhinju, pa nešto pojedem, pa pogledam televiziju, pa operadi i tako. <laughs> Uglavnom lijepo mi je, odlično sam ovaj, te uvjete za život sebi posložio i baš uživam. Uh -huh. I sve to u, lje, u, u krasnom gradu kao što je rijeka. Jesi uh -huh. mu ikad nek da su te hvadjale neke ono, anksioznosti, brige, mračnjaci? Ma ne u patološkom smislu, ne, ali naravno da razmišljaš o životu i svaki ima neke svoje probleme i poslovne i privatne i tako dalje i toga ima ali ono, ništa neobično i u nekim enormnim količinama. I šupaš ono. se iz toga brzo? Ponavljam, nije, nije to u patološkom smislu, da, sam da mali, imam dobro. neke gutan tablete bez strah i paranoja, Ne, toga nema kod mene, nego ono imaš. Riješiš neki problem, ja imaš problem, riješiš, ga. Uh -huh. Dobro, ova prošla godina, kako si i sam rekao na početku, bila poprilično teška sa svih, mislim još uvijek, ali kao ja nekako uvijek imam taj optimistični moment, sad će se to razriješiti, ne znam zašto, valjda s proljećem. Pa nekako, baš dosta i glazbenika se tu osjetilo poprilično Ogoljeno, evo s tom je, je, Ti inače imaš koliko, 70 nastupa godišnje, 90? A da, Kako kao, kao je godine, 90. ali ono od 60 do 90 je bilo e. obično, tu se kretalo. Sada je to malo bilo stalo? Stalo, ne malo, nego je stalo potpuno, <laughs> nije malo stalo. Znači, većina glazbenika na koljenima jer ljudi žive isključivo od sviranja i pjevanja. Uh -huh. Ja sam tu u nešto boljem poziciji, sam autor pa onda me spašava taj zamp, dobijam uh -huh. prihod od zampa i onda mogu preživjeti s tim. Ali moje kolege, većina njih, pa i moj band, ne može teško im je. Tako da je to katastrofa što se dogodilo i stvarno želim da što prije ova situacija prođe i da počnu svirati da mogu ljudi početi normalno funkcionirati dalje u životu uh -huh. a kažu da nekako iz teških stvari obično izađe neka nova umjetnička inspiracija ali ne ne to opet naglašavam jedna je moja situacija i kolega autora koji smo dosta ovršeni i tako dalje pa imamo te neke prihode uh -huh. od zampa a druga je e, situacija velike većine ostalih glazbenika koji samo žive od sviranja uh -huh. koji nisu autori i oni moraju nastupiti da bi u prihodili da bi prehranili familije. Uh -huh. Oni su na koljenima, znači ja, ja mogu preživjeti bez svirke, fali mi svirka, normalno volim komunikaciju s publikom i tako dalje, ali mogu preživjeti bez svirke, ali oni ne mogu. I ja imam svoj band Fumens s kojima sam već 24 godine i ljudi su, nije lako. tome ja želim od sveh srca da što prije se ovo normalizira i da mi krenemo dalje i radi nas i radi svih kolega koje, koji su u sličnoj situaciji. Uh -huh. Kako se vidiš u starosti, ja si razmišljao ikad o tome? Rekao si da ne gledaš puno u budućnosti. Ja neću nekad biti star. Aha, to, to, ti je plan. <laughs> <laughs> to mi je plan. <laughs> <laughs> Dobro, samo, od... po, samo po godinama, da. Mislim da ali... mi ćeš ono... U glavi sad ne minjam puno, ja sad i, i belam pre 10 ili pre 30 godina, nije to neka velika razlika, vjeruj mi. <laughs> Tako će biti dalje. Znači, treba čuva zdravlje, zdravlje je najvažnije, jer ako si zdrav sa 80, isto ti može biti jako lijepo, A ako si bolesan sa 20, nije ti lijepo. Bila sam vjerena da ćeš mi reći ono, ne znam, brač, barka, ribice. A ne, pa brač ima. Svake godine onda na braču, vjerojatno ću možda i više ići sa nekih godina kad bude manje i svirke i tako dalje, ali ali ono, ne, ne planiramo stariti. <laughs> <laughs> dobro, dobro, onda ti to i želim, ok. E, sad ćemo se još baciti samo na brzinski ili ili nikad nisam. Ajde. Lennon ili McCartney? Moj najdraži <laughs> autor je dvojac Lennon McCartney. Aha, i sad ne možemo da to razdvojiti nikako. <laughs> pa znaš šta, ajde, ok, ćemo. Kad sam bio mlađi, kad si mlađi, on si malo buntovniji, pa ti je ono Lenom kao nekakav, mm -hmm. ipak veći idol, jer ono uvijek nešto se tamo... Cijela spika je s <laughs> njim bila bunt. Uvijek je bio neki bunt. <laughs> a sad kako sam stariji, kako više me zanima, znaš, kako tu idu harmonije, bas, ono vidim da tu Mekartni možda bio nijansu jači od njega, on je bio ovaj Možda je malo jači kao glazbenik uh -huh. od Leona, a je možda bio jači po nekom duhu, tom spiritu koji je pokretao svijeta. Ja? Uh -huh. A naravno njih dvoje su stvari pobjednička kombinacija. Ok, pa onda u domaćoj varijanti, Olja Dešić ili Nikolina Tomljanović? ajde pa to su moji prijatelji, Nikolisa se i vjenčani kum, to znaš. Znam sve, ne? znam, ali moram pitati. <laughs> Da isto koji je Lennon McCartney, ja, <laughs> Ne može se odvojiti. Volim ova dva. Kako li... ću reći da mi neko draže drugo? To nije fer, tako pitanje. <laughs> Onda... Radite to plisto od najdražih ljudi. Onda ovo će ti biti još gore, možda. Možda i neće. Nikolina Tomljanović ili Ana Kabalin. <laughs> <laughs> Sa nemilosrna. <laughs> ne, reci ovako, fažol ili pašticar, pa <laughs> <laughs> da... Znači tako. Ne možeš mi prijatelja, ovaj sad napraviti. I Ana Kabalin spada u taj krug najvišćih mojih prijatelja. U Rijeci i moj bend i Nikolina Tomljanović i još neki ljudi, svih to to. obožavam i ne mogu sve reći, a nam je draža Nikolina ili obrnuto, pa to nije u redu, <laughs> protestiram. <laughs> <laughs> e, Gobac ili bare, ajde ovo je lagano, ili nije? Pa mislim, oba dva... <gledaj> nije lagano, ne, obadva su zanimljiva na svoj način, otkačeni, ovo, ono, sa Gobisim sam privatno bliži. Aha, okej. Okay. se onako družim, dosta, po Zagrebu smo se družili, dosta sa Baretom, ne, on, ali znamo se, ono, haj, kad se vidimo, ali e, privatno sam bliži sa gopcem uh -huh. A što se tiče umjetnosti, jedan drugi ima svoje mjesto na sceni. Dobro, e, Dino Dvornik ili Masimo? Opet, ti. <gledaj> Opet, <gledaj> pa ja. Pa nije kraj. <gledaj> Evo, još malo, još malo. <gledaj> Iman duet Dvorniko, LA, imam duet fantastičan sa Dino Dvornikom, LAE, imam duet fantastičan sa Masimom, za više nema nas. E, za Masimom sam ti prije da je e, fantastično u društvu, da je ludska da je genijalno s njim biti u društvu. Isto tako je bilo genijalno i sa mm -hmm. Dinom koji nije mogu biti luđi, nego što je u pozitivnom smislu te riječi. Mm -hmm. Tako da opet protestiram. Duša zabava jedan i Dobro, onda ćeš protestirati na ovo. Rijeka ili Split? <laughs> Protestira, ali to smo prije, prije to smo, smo prošli tu temu i Rijeka i Split i druga neka mjesta gdje sam živio dosta kao što su Zagreb i Otok Brać i tako dalje. Sva ta mjesta imaju dušu svoju i u svakom od tih mjesta možeš naći ljepotu. A ljepotu sva nalaziš u svojoj u glavi. U svoj glavi. Mm -hmm. I onda, džavoli ili fjumensi? <laughs> Šta nijedan ili... Protestira. <laughs> <laughs> Nijedan ili, ili nema odluke. Dobro, ok. Ajmo onda nikad nisam. E, nikad nisam pomislio da počnem pjevati narodnjake. Pa nisam, mada nemam ništa protiv narodne glazbe. Opet se vraćam ono prije na ovom temu s kui znači, postoji samo dobra i loša pjesma u okviru bilo kojeg žanra. Pa tako i u okviru narodnog. Ima odličnih narodnjaka što se me tiče. Mm -hmm. Ali nisi pomišljao nikad uču te vode. Ha nisi, zašto bi ušao? Pa ne mogu ja sve, ja sam ja. Znači ja radim ono što je moj bitak. Izbacuju iz sebe umjetnost koja predstavlja mene, a to je ono što slušate 35 godina. Sad ne mogu nam popostati narodnjak, mada sam koketirao sa klapom, recimo to je nekakav etno izričaj Dalmacije i Primorja. Tako da, ovaj, u tom smislu možda da, u smislu narodne baštine kraja u kojem sam odrasao odgovorim, to je prirodno. Mm -hmm. Ali sada ću pjevat v Dalinku, to mislim da ne bi imalo smisla. To nek pjeva Amira, je, koja okay. je to majstor. <laughs> Majstorica o tome, da. E, nikad nisam odbio neku glazbenu suradnju. Pa, m... Jesam, jesam. Odbio sam neke stvari. Neke stvari sam odbio jer nisam mogu stići to napraviti jer sam dosta u gužvi uvijek. Mm -hmm. Neke stvari sam odbio jer mi možda nisu ovaj pasale pa sam diplomatski to odbio. Mm -hmm. Neću da mm -hmm. ali, ali uživam u određenim tim suradnjama i imam ih puno u životu. Mm -hmm. Dobro. Nikad nisam vozio pijan. To pitan svih hajde hoćeš istinu ili laž? Pa ja, zna, ja ti uvijek istinu, sad ne znam. Recimo, kad je bio Krula, onda je rekao da možda nikad nije vozio Trijeta, tako nekako, pa sad kožeš Ne, pazi, ja sam, ja živim u autu, ja godišnje napravim po 50, šezdeset, 70 tisuća kilometara i moram, moram paziti, znači, kad vozim i nastanem stvarno... Kad idem van i već godinama ne izlazim s autom, nego uh -huh. uvijek je tu neki ubar ili nešto, a? Uh -huh jako pazi na te stvari, ali da se omaklo par puta da si popio koju češ više Sigurno je bio, je, bilo je toga, ali e, nije mi baš za pohvalu to. No, ok. Ali svako od nas griješi, pa o to, tome smo isto već pričali. Uh -huh, dobro. E, nikad nisam nekog prevario. U ljubavnom smislu ili pa u, u materijalnom ili... Pa mislim, pa od toga, možeš ti sve reći. Zdaj, hoćeš. Imaš još jednu šalim znači. ovaj, e, Interesantno pitanje, znači, e, nisam nikome nikad u životu htio učiniti nažal, ništa. Uh -huh, okay. Ako sam nekome nešto lagao, to je bilo iz, iz dobrih namjera, znači, laž samo po sebi nije dobra, uh -huh. a znaš kad čovjek je, je smrtno bolestan, pa, pa mu nešto kažeš ovaj, da bi ga utješio, znači, i laž. Uh -huh. Onda je to laž koja ima svoju svrhu. Te stvari sam radio u životu. Uh -huh. Ok. Dobro. E, nikad nisam bio u bordelu. E, to nisam stvarno. <laughs> Rekao bih da jesam, ali nisam. <laughs> okay. Ne volim ta mjesta. <laughs> Ništa? Niti to napetom. Nisam baš. To znači da ne bi legalizirao prostituciju? Ma ne, legalizirao bi to. Ako ljudi to vole, ako već to mora biti, to onda neka bude legalno. Neka bude ovaj higijenski, kako je što to sve kako treba, treba. Uh -huh. i tako dalje, ali ja osobno ne prakticiram to jer nije mi to baš Napet. M, Uz priča mi je ne ide ta, ta <laughs> ne, <aktivnost>. <laughs> <laughs> Čuješ, kažu neki da, da najčešće, pogotovo recimo pomorci, kada idu u, kod prostitutki ili javnu kuću, kako god ćemo se sad izjasniti, da idu pričat. Ima i to, ali ne? postoje i, i druge profesije Kod kojih koji se može, može pričati, priča. apsolutno. Koji su se čak školovali za to. Slažem se, dobro. Možda je to koristije, ako okay. već imaš potrebu. Okej, okay. nikad nisam ostao zadnji na šanku. A, nisam slučajno da, da nisam, kakav bi ja to bio ovaj društveni čovjek da, da, koji pune za ronda sa društvom. Aha. Okay. To je okej, okay, da. To treba okay. koji put dati oduška i ako treba zadnji ostane Zašto ne? Pa zašto ne, dobro. Nikad nisam... Ne treba to bi način života, ali koji put u nekom dobrom društvu, ono, zašto ne? Mm -hmm, dobro, nikad nisam slao neuzvraćena ljubavna pisma, poruke, pozive. Da. Kako nisam zba... slao? Slao neuzvraćena ljubavna pisma, poruke, pozive. Ako su neuzvraćena, onda su... nisu poslana, već po, po samom po toj definiciji. Kako misliš? Defini... Pa ti šalješ od druga strana, ne uzvrati. Aha, ja sam slao pismo. E, nikad nisam. Mo, mislim, život je dovoljno dugo da svašta čovjek prođe. <guljivati> Ali nemaš sad u glavi da si ono nekog baš... Ma, javi se, volim te. A ma ne. Na, ništa. Tu, to, tu. Ja napišem pjesmu. <guljivati> se javi, javi. Dobro. <guljivati> A ako ne prugalja, se radio. <guljivati> Dobro, dobra, dobra kletva. Sviđa mi se. E, nikad nisam radio na crno. Jesam, radio sam na crno. Popravio sam televizore. A, ste, znači, ja sam završio srednju RTV mehaničar. Uh -huh. Sa 18 godina sam završio srednju školu i došao bi na otok brač i bio sam dobar. Uh -huh. Znao sam popravio televizor onog, onog doba, ali to su bili oni stari modeli. Imao sam kompletan alat, imao sam jednu knjižurinu gdje su bile scheme, spojeva svih modela televizora koji su onda bili aktualni. I pošto na braču nije bilo mehaničar, ja sam bio bog. Došao <laughs> sam tamo bez brade... <laughs> klinac, ali to kad ja došao u kuću, pa ja no, molim vas stavite televizor, nose televizor, ja to otvaram, nema slike, ja nešto mjerim našto napone, gledam, tražim. Fora to bilo, to, tražiti kvar. Mm -hmm. Nađem kvar, naš zamijenim taj dio, upalim televiziju, pojavi se slika, ovo izgleda mene, kao čudo, kako, šta? A iza ono hrpavnih naš otpornika, kondenzatora, transformatora, lampi, volio sam taj posao i to me super i opuštalo, znaš, to, to ono ko neki kviz, znaš, moraš tamo pronaći, isključuješ dio, mogućnost, pa mogućnost dok ne dođeš do rješenja. Čarobnjaštvo, na neki način. <laughs> Jel bi se i danas odazvao da te neko zove? E, danas je to nemoguće, jer je tehnologija se promijenila, sad su te modularne varijante sa čipovima, to je sad samo ovlašteni servisi, ali u stvari danas najčešće ljudi bacaju televizor, smeće, kupe novi. Ali traje televizor deset godina i onda go zamijeniš. Ja sad idu i stano novi modeli, smart, ovo, ono, pa onda sa novim mogućnostima, tako da ljudi to mijenjaju kod telefona. Eh? Uh -huh. znači... Ali onda se to popravljalo. Eh? I radi je televizija, da. Ono uh -huh. doba. Okay. Znači, ja danas... sam zaraživo džeparac. Eto. Uvijek sam nešto, bio sam aktivno. Od srednje škole sam stalno nešto ili svirao mandolinu ili popravljao televizore. Uglavnom, trudio sam se da uvijek sam sebi ovaj, preskrbi neki novac. Koji ti najluđi posao koji si radio? <kuh> najluđi? Da, tebi najluđi, mislim. E... A popravljanje televizora, šta nije to dovoljno ludo? <laughs> <laughs> ne znam ja šta, zna, šta još... pa to je... Možda si još, ne znam, masirao na leželjkama, šta ne znam. Nisam, što... ne, ja sam ili bio vezan uz jednu ili uz drugu struku. Znači, mm -hmm. ili sam popravljao televizor i to, ili neka elektronika, ili sam svirao na bilo koji način, od, mm -hmm. od mandoline do rock benda. Mm -hmm. I presudila je ljubav prema svirci. To smo već prošli da to pitanju. E, ok, dobro, onda šta drugo nego da i dalje ta ljubav potraje. A bez brige. <laughs> ima, ima tu ha? Garancije ima, ima, za, za tu varijantu ljubavi. Ne, to je definitivno. Uh, mislim, imam dovoljno godina da sam već odavno skužio da je to smisao mog života i da ću se tim baviti dok sam živ i dok bude mogao, dok me zdravlje bude stružilo, znači nema penzije za mene, to ne razmišljam nikakvim penzijama, nego ću raditi ovaj ono, ko Leonard Cohen, do kraja. Mm -hmm, dobro. Ok, evo, hvala ono što si na kauču. Hvala pa tebe što smo gostili. Koliko smo? Šta već, pa brz... dobri smo, ajde. To je to. Brzo je prošlo. Dobro, je evo sam... i dobro da ti je već, to mi je drago.